Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Veliki pozdrav za sve vas. Žena koja je izgubila muža zove se udovica. Čovjek koji je izgubio ženu naziva se udovac. Dijete koje je ostalo bez roditelja naziva se siroče. Ali ne postoji riječ za roditelja koji je izgubio svoje dijete. Znate li zašto? Ovo se ne može opisati ni jednom riječju. Ne postoji riječ na svijetu koja može opisati ovu nesnošljivu bol. Duga i Fatih iz serija Šerbet od brusnice. Veliki pozdrav!